Dođi, duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgriješnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Luki. U ono vrijeme siđe Isus u Kafarnaum, grad Galilejski, i naučavaše ih subotom, te bijahu zaneseni njegovim naukom, jer silna bijaše riječ njegova. A u sinagogi se zatekao čovjek s duhom nečistoga đavla. On povika u sav glas: Hej, što ti imaš s nama, Isuse Nazarećanine? Došao si da nas uništiš. Znam ja tko si ti, svetac Boži. Isus mu zaprijeti: Umukni i iziđi iz njega. Na to đavao čovjeka obori u sredinu, te iziđe iz njega, ne naudi mu ništa. I nasta opće zaprepaštenje, te se među sobom razgovarahu: Kakve li riječi? S vlašću i snagom zapovjeda nečistim dusima, te izlaze. I glas se o njemu širio po svim okolnim mjestima. Mir i blagoslov i tebi, dragi brate, i naravno i tebi još, draža sestro, svima vama koji slušate i pratite nas, bilo na YouTube kanalu, bilo preko valova Laudato televizije. Danas slušamo, evo, Lukino evanđelje u kojem Isus ima jedan vrlo zanimljiv razgovor. Naime, Isus dolazi na svoj teren, ali neki se osjećaju da je to zapravo njihov teren. Isus dolazi u sinagogu gdje se, ne biste vjerovali, zatekao čovjek duha nečistoga demona, nečistoga đavla, kako stoji u našem prijevodu. I naravno, taj đavao reagira na Isusa i ne kaže on Isusu: Jo, Isuse, pa znaš, tebe tu nikad nije bilo, ja sam se udomaćio u ovoj sinagogi, pa da li bi ti mogao, evo, da tu sad baš ne dolaziš, da mi baš sad ovdje ne smetaš? Nego đavao dolazi agresivno, napada Isusa, mi bismo rekli bez razloga, zato što u Isusu vidi prijetnju, u Isusu vidi problem, u Isusu vidi snagu, u Isusu vidi duha čistoga, u Isusu vidi duha Božjega, autoritet i nadasve ljubav koju đavao ne može podnijeti. Istina, u ovom trenutku evanđelja mi još ne znamo kako i na koji način, kojom silom Isus uništava to Sotonino kraljevstvo, na koji način on njega tjera. Vidimo da je to pod snazi njegove riječi, ali odakle autoritet Isusu? I čak Sotona to pokušava na neki način izmigoljiti. Došao si da nas uništiš, tko si ti, šta si ti ovdje? Međutim, dragi brate, draga sestro, ne zaboravi da Isus ne mora polagati račune ni đavlu, ali isto tako ne mora polagati račune ni tebi, ni meni. Te kao što ga je đavao morao poslušati, prisiljen snagom njegovog autoriteta, ljubavi, tim više iz te iste ljubavi i predanja potrebno je da ti i ja slušamo i nasljedujemo Božju riječ. Neka ti ovo evanđelje otvori jedan novi prozor slušanja i hodanja za Isusom. Svako ti dobro i doživi ga.